Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav u još jednoj epizodi emisije Za kormilom. Danas vas vodimo u Moslavinu, točnije u Kutinu, stoga u studiju pozdravljam, a koga drugog nego gradonačelnika Kutine, gospodina Zlatka Babića. Dobro nam došli. Dobar dan vama i gledateljima Mreže TV. Evo, u Kutini je upravo u tijeku jedan od najvećih projekata, radi se naravno o aglomeraciji. Otprilike ste negdje na polovini puta, dokle ste stigli? Da, evo, ušli smo u zadnju trećinu projekta, znači projekat bi trebao biti gotov do kraja sljedeće godine. Projekat je ukupno vrijedan 500 milijuna kuna i stvarno što se tiče jednog projekta aglomeracije možemo reći sve obuhvatan, jer obuhvaća izgradnju novog postrojenja za kondicioniranje pitke vode, obuhvaća i novi uređaj za pročišćavanje otpadnih voda koji je vrijednost oko 100 milijuna kuna. I obuhvaća također izgradnju nove mreže za vodovod i za odvodnju, kao i zamjenu dijela dotrajale mreže od vodovoda i odvodnje. Projekat se uspješno odvija, praktički imamo u gradu Kutini i prigradskim naseljima taj cijeli dio regiju našu podijeljenu u tri lota, znači sa različitim izvođačima radova. Na nekim pozicijama smo već gotovi sa aglomeracijom, znači naši građani se priključuju na novi vodovod i odvodnju. Na nekim pozicijama su još radovi u tijeku, ali ono što može biti zadovoljni da se svuda radovi odvijaju nesmetano, odnosno idu nekim svojim tijekom prema zacrtanom planu. Prije otprilike mjesec dana stanovnici naselja Gojlo i Ilova dobili su mogućnost priključka na vodovodnu mrežu. Kakav je bio odaziv? Da, to su naša prva prigradska naselja koja su se počela spajati na novu vodovodnu mrežu. Jasno da su ti građani oduševljeni jer praktički evo oni dugo, ne godine, nego desetljećima čekaju tu vodovod u svojim mjestima. A posljednjih godina imamo kao neki, recimo možemo reći, sve veći poremećaj da nema vode u bunarima i da je vode sve manje, tako da je ovo praktički bilo ono 5 minuta prije 12 da smo ih priključili na vodovod. Posebno one ljudi su bili zabrinuti, oni ljudi koji imaju neke gospodarstvo, stočarstvo ili tako nešto. Radimo sada dalje, znači vodovod u Jamaricama, Janja Lipa, Međurić i ostala prigradska naselja. Praktički oko 78 km ćemo izgraditi nove vodovodne mreže. Tako opsežni radovi naravno podrazumijevaju i puno radova, između ostalog i na prometnicama. Neki građani se žale da ne mogu prolaziti, da im je otežan svakodnevni život. Imamo li dobre vijesti za njih? Najveći problem je tamo gdje mijenjamo stare instalacije, znači stare instalacije od odvodnje, odnosno kanalizacije i vodovara. To radimo u samom centru grada Kutine. Na nekih, recimo, 15 ulica trenutno se odvijaju radovi i jasno da ti građani, do sad su oni imali i vodovod i odvodnje i kanalizaciju, jer sada kad im rasto naručili smo, malo smo im naručili komociju, kretnje i stanovanja, oni tu negoduju. No, međutim, mi moramo to napraviti, moramo zamijeniti dotrajale instalacije zbog toga što su već dotrajale i što imamo velika propuštanja, ili moramo ih zamijeniti zbog povećanja kapaciteta da možemo priključiti prigradska naselja na te vodove. Sam postupak radi se na način da se prvo ugradimo nove cjevovode, zatim praktički se radi određena testiranja, ispiranja, priprema tih novih linija i onda priključivanje na te nove linije. To sve radimo na način da građani ne ostanu bez usluge novog vode i bez odvodnje. I kada je to sve gotovo, kada se napravi ukupno i primo pre ovoga testiranja svakako su gotova, onda možemo pristupiti asfaltiranju, znači tih prometnica u tom dijelu. U tom dijelu sada praktički gdje se čeka novi asfalt, tu dolazi do negodovanja građana, ali ja uvijek koristim priliku pri svakoj komunikaciji, ja i moji jasno i djelatnici Moslavine d.o.o. koji su nositelji ovih poslova, da ih eto nekako, da im to obrazložimo, da je to posao koji radimo sada i kad napravimo te nove instalacije, biti ćemo nekako da kažem mini narednih 50 godina i stvarno ćemo obnoviti našu komunalnu infrastrukturu što je bilo nužno i što je od velike važnosti za grad Kutinu. Naravno, komunalna infrastruktura nekako je preduvjet za razvoj gospodarstva u svakom mjestu, pa tako i u vašem. Kakva je trenutačna gospodarska slika?
Što se tiče naših poslovnih zona, grad Kutina ima 3 poslovne zone i jednu industrijsko-logističku zonu. Poslovne zone se popunjavaju na zadovoljavajući način. Mi sad u gradu Kutini imamo oko 5 investitora koji su ili pri završetku svojih investicija, ili su u realizaciji, ili će vrlo brzo započeti sa realizacijom svojih investicija. Uh-huh. I to nam je prioritet. Prioritet u gradu Kutini, znači mene i mojih suradnika, je stvoriti uvjete za dolazak novih investitora, odnosno dati svu podršku svakoj onoj investiciji koja je samoodrživa, koja je privatna, koja nije posljedna teret proračuna grada Kutine, županije ili države. To nam je nekako naša gospodarska politika. Veseli nas i što smo sve bliže realizaciji jednog velikog projekta u našoj industrijsko-logističkoj zoni, gdje grad Kutina isto treba jasno pripremiti određenu komunalnu infrastrukturu, izgraditi cestu i tako dalje, ali investitor dosta dobro napreduje sa svojom pripremom svoje dokumentacije. Radi se o izgradnji postrojenja za proizvodnju energije iz otpada. Uh-huh. To bi bilo nešto novo u Republici Hrvatskoj i nešto što je nužno i što evo posebno u ovo vrijeme sada energetske krize, a i u vrijeme ovoga našeg možda još nesnalaženja u Republici Hrvatskoj sa gospodarenjem otpadom i kako ćemo i što ćemo, takva realizacija takvog jednog projekta sigurno će dobro doći u Republici Hrvatskoj. Drago mi je što je grad Kutina mjesto gdje će se to realizirati, jer grad Kutina je industrijski grad, grad koji ima razvijeno gospodarstvo i to je sigurno nešto dobro. Ono što je najviše sada trenutno zabrinjavajuće u Kutini, to je Petrokemija. Mm-hmm. Petrokemija koja praktički je žila kucavica ne samo za Kutinu nego za županiju, a trenutno stoji od 3. mjeseca, znači od ožujka postrojenja ne rade. To je poremećaj, prije svega stoje zbog velike cijene plina, znači cijena, gledajući cijenu plina, a plin je za Petrokemiju ne samo energent, nego i sirovina. I onda ako se gleda cijena mineralnog gnojiva, a onda ako se to opet usporedi sa kupovnom moći naših ratara da kupe to gnojivo po toj tržišnoj cijeni koja bi eventualno pokrila cijenu plina, tu su veliki raskorak i to je nemoguće. Praktički Petrokemija u ovom momentu nema uvjete za start postrojenja po ovoj cijeni plina. Petrokemija je sada u većinskom privatnom vlasništvu, znači preko 50%, 55% čini mi se su vlasnici grupa ENA grupa, odnosno PPD i INA MOL. Jasno da oni ne mogu startati postrojenje i pokrivati gubitke preko svog poslovanja. Nadam se da će Vlada Republike Hrvatske zajedno sa vlasnicima Petrokemije vrlo brzo naći neko rješenje i da će Petrokemija krenuti i proizvesti nužne količine mineralnog gnojiva za proljeće, odnosno sada za jesen, bilo bi dobro. U slučaju da s Petrokemije se stvarno dogodi nešto što bi bilo loše da Petrokemija stoji, onda to bi promijenilo bitno sliku Kutine, uh-huh. Moslavine, a i Sisačko-moslavačke županije. Jer samo proračun grada Kutine, znači iz Petrokemije na direktan i indirektan način, se puni u onome izvornom dijelu na razini 30%. Znači, 30% proračuna bi ostali. A osim toga je velik broj zaposlenih Kutinčana i ljudi iz okolice. Oko 1400 zaposlenih je, znači, ali nije samo što su direktno 1400 zaposlenih, tu ima niz kooperanata, uh-huh. niz drugih uslužnih djelatnosti koji su vezani na Petrokemiju. Eto, nadamo se da se najcrnji scenarij ipak neće dogoditi. Pa evo, to svi molimo Boga za to. Idemo sada na neke druge teme, to su naravno djeca. Pozitivna vijest je da se u gradu Kutini pojavila potreba za novim dječjim vrtićem, tako ste i vi krenuli u realizaciju jednog takvog objekta. Ako se ne varam, isključivo vašim sredstvima gradskim. Da, pa u grad Kutina se svake godine upisuje otprilike od 650 do 700 djece u dječji vrtić. I mi sada imamo liste čekanja, na primjer da je 50 djece u listi čekanja, od toga je možda pola gdje je oboje roditelja zaposleno. Uh-huh. Znači, to je dosta veliki problem kada je oboje roditelja zaposleni, a nemaju mjesta za upis djece u dječji vrtić. Tako da smo se mi odlučili ući u izgradnju novog dječjeg vrtića za 8 skupina koji bi imao kapacitet prihvata 150 djece, gdje bi onda neke naše dječje objekte zatvorili, jer su to manjih, to smo otvorili onako samo, da kažem, iz nužde,
prije svega za jaslice, znači za 4 skupine jaslica, to bi sve prebacili u taj novi dječji vrtić. Ta investicija je vrijedna 22 milijuna kuna. Jedan dio te investicije financiramo sredstvima koje smo čuvali, odnosno imali smo oročeno, to su sredstva od prodaje odmaralište Mali Lošinj, a drugi dio sredstva smo digli kredit, no međutim ono što smo se mi nadali smo se da ćemo se javiti sa tim, sa izgradnjom dječjeg vrtića na Nacionalni fond ovoga za oporavak i otpornost i da ćemo tuda dobiti dio sredstava. No međutim, ovaj prvi natječaj koji je bio, on je uzeo u obzir samo projekt one dječje vrtiće gdje je tek u fazi izrade projekta i kojima nije započeta izgradnja. E sada se nadamo da će biti drugi natječaj koji će obuhvatiti i nas. Ukoliko to ne bude, nažalost moj ispašće da ćemo cijeli dječji vrtić izgraditi vlastitim sredstvima, što će jasno nas dovesti u jednu težu financijsku situaciju kao grad. Ali opet s druge strane, koliko god bude ta teška financijska situacija za nas u narednim, možda narednom periodu, imat ćemo ipak izgrađen dječji vrtić i riješit ćemo veliki problem u gradu Kutini. Ja bih samo napomenuo još da mi ranije nismo mogli izgraditi dječji vrtić iz sredstva, EU sredstva, zato što imamo visok indeks razvijenosti, 6, a preferirala su se ruralne sredine. Nismo u ratu stradalo području, nismo u Slavoniji i tako dalje. I grad smo bili smo onda tada sa preko 20.000 stanovnika, znači nismo u malo grad sa malim brojem stanovnika, tako da nismo nigdje mogli ući kao da nam prođe naša na nekom natječaju da prođemo i da financiramo, nego smo evo bili prisiljeni da samostalno financiramo izgradnju dječjeg vrtića. U kojoj su fazi sada radovi? Radovi su praktički pri kraju, oni su trebali biti gotovi sa 1.10. No međutim, izvođaču smo produžili rok izgradnje do 1.1. Nadamo se da će uspjeti se do tada završiti dječji vrtić. Moram reći da sa svim projektima koje izvodimo u Kutini, to je aglomeracija, vrtić, zgrada i tako dalje, svuda su izvođači u određenim problemima, prvenstveno zbog poskupljenja materijala na tržištu, nedostatka radne snage, praktički neki materijali su bili u jednom momentu težih je bilo i nabaviti, tako da eto, imamo i razumijevanje prema tim izvođačima radova. Nadam se da ćemo evo, naći zajednički neku snagu i rješenje da se taj vrtić završi do 1.1. Evo, prije nekoliko dana lijepe vijesti su stigle u Kutinu. Ostvarili ste subvenciju od nešto više od 200.000 kuna u sklopu projekta za poboljšanje materijalnih uvjeta u dječjim vrtićima Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade. Na koji način ćete namijeniti taj novac? Grad Kutina je energetski obnovio, znači što se tiče naše i osnovne škole, mi smo osnivači osnovnih škola, a i tako dvije glavne zgrade dječjeg vrtića, Maslačak i Neven. No međutim, u Maslačku smo započeli izgradnju dječjih igrala oko vrtića koja su bila prije, ona stara smo igrala uklonili, ali tada nismo imali sredstva pa smo taj projekat završili do polovice. Evo, sa ovim sredstvima ćemo završiti taj dio projekta, tako da ćemo napraviti dječja igrala pored dječjeg vrtića Maslačak. Na tom natječaju smo prošli, evo i zahvaljujem stvarno državnoj tajnici Željki Josić, što smo eto i mi uspjeli dobiti ta sredstva. Ima još jedan projekat koji nas isto veseli, koji smo dobili, moram se malo tu i pohvaliti, znači to je New Europe Bauhaus, znači gdje je grad Kutina i grad Dubrovnik su jedini u Hrvatskoj prošli na tom natječaju, to je europski natječaj na kojem su prošlo 20 gradova Europe. I evo, grad Kutina je sa svojim projektom uređenja romskog naselja prošao na tom New Europe Bauhaus. Mi ćemo uskoro dobiti taj certifikat i onda temeljem tog certifikata dobit ćemo svu tu europsku pomoć za realizaciju tog projekta. To je prije svega evo dokaz da ovi moji ljudi, znači koji pripremaju projekte, da rade na pravi način, da se stvarno trude, da grad Kutina na svim natječajima gdje možemo eventualno proći, da stvarno dobijemo sredstva i da uložimo u grad. Evo, nastava u svim vašim školama, odnosno svim školama u Hrvatskoj započela je početkom rujna. U osnovnoj školi Banova Jaruga uspjeli ste postići nekim manjim zapravo radovima da imate jednosmjenski rad. Je li to cilj, odnosno tendencija za sve kutinske škole?
Cilj nam je to, ali to je cilj i Ministarstva znanosti i obrazovanja, znači da se do u narednom periodu da sve osnovne škole priđu u jednosmjenski rad, to jest znači taj dnevni boravak da imaju. Mi smo to u osnovnoj školi Banova Jaruga napravili na način da smo, tamo je bio privremeno smješten dječji vrtić i izmjestili smo ga u novi objekt, društveni dom koji smo izgradili u mjestnom u naselju Banova Jaruga. Određene učionice smo pregradili i praktički smo stvorili uvjet da se škola može, nastava može odvijati u jednoj smjeni. S time ćemo dobiti uštedu na prevozu učenika. Nama je već osnovna škola Vladimir Vidić radi u jednoj smjeni. Pripremili smo projekat za osnovnu školu Stjepan Kefelja, pa mislimo i to nominirati na nacionalni fond za oporavak i otpornost i dobiti sredstva za dogradnju određenih broja učionica, tako da i tamo možemo i tu školu prebaciti u jednosmjenski ciklus. Jasno da sa određenim premještajem broja učenika iz jednog objekta u drugi objekat i tako dalje, mogli bi se stvoriti još bolji uvjeti, ali za sada, dok ne dogradimo određene učionice u osnovnoj školi Stjepan Kefelja, nećemo tome pristupiti, a onda ćemo sigurno probati gledati i vidjeti kako bi bila matematika da napravimo preraspodjelu učenika po školi i stvorimo uvjete da još koja škola radi u jednoj smjeni. Evo, znamo svi da su poskupljenje energenata uzrokovala brojne probleme kako i kod privatnih osoba, tako i kod pravnih. Kako vi stojite sa vašim tvrtkama? Ovdje je ova mjera koju je donijela Vlada Republike Hrvatske, posebno što se tiče električne energije, je više nego dobra i nju treba pozdraviti, jer mi smo praktički već naš rebalans proračuna prošli koji smo imali prilagodili ovom novom poskupljenju. Sada idemo u novi rebalans proračuna koji će nam omogućiti novu preraspodjelu tih financijskih sredstava i da uložimo ta sredstva u završetak ovih projekata koje smo započeli. Još je jedino problem sa plinom, znači nadam se da će i to Vlada Republike Hrvatske vrlo brzo riješiti, jer plin je da za pravne osobe daleko veća cijena sada nego što je to bilo prije godinu dana ili prije čak mjesec ili dva. Tako da je to ono što je problem. Problem je isto jasno i prehrana u vrtićima i troškovi prevoza i tako dalje. To su sve poskupljenja koja su dosta velika. S tim poskupljenjima se susreću i naši građani, ali isto tako i jasno da se mi kao grad s time susrećemo. Evo, posebno u dječjem vrtiću gdje je cijena trošak po djetetu je sve veći, znači mi u dječjem vrtiću, a i u školama, troškovi prehrane isto su sve veći. Nešto ćemo povećati tu cijenu roditeljima, ali ipak će i dalje najveći teret i najveći trošak preuzeti grad Kutina, odnosno mi iz naših proračuna. Dok to proračun bude mogao nositi, dok ćemo imati takve prihode da možemo to plaćati. A onako onda u ovom trenutku kad nećemo moći, nažalost morat ćemo prebaciti još veći teret na građane. Nadam se da do toga neće doći, da će grad Kutina uspjeti imati toliko sredstava, a to prvenstveno ovisi jasno i o Petrokemiji, statusu Petrokemije, da pomognemo našim mladim obiteljima, znači za sve one koji imaju djecu u vrtiću ili u osnovnim školama. Jedan od načina ušteda koji ste primijenili jest i drugačiji sustav paljenja javne rasvjete. Sada naime palite nešto kasnije i gasite nešto ranije nego što je to bilo do sada. Kako to funkcionira ili se pokazalo uspješnim? Da, evo ja znam, mogu samo reći, evo kad sam bio u jednom manjem gradu u Njemačkoj prije možda 15 godina ili više službeno, tamo sam vidio na trgu samo jedno svjetlo svijetli. Ja sam isto rekao, pa mojeg gradonačelnika, tada je bio Davor Žmigać, ja sam bio u gradskom vijeću, rekao pa njega bi, da kažem, razapeli da tako samo svijetli jedno svjetlo ili da je tako slabo osvjetljena trg i glavne ulice u gradu. To je onda bilo, znači, prije 15 godina i više u Njemačkoj. Sada, kad gledamo, sada to dolazi kod nas i mi smo tome pristupili prije 4 mjeseca, počeli smo gasiti javnu rasvjetu ranije, odnosno paliti ju kasnije. Napravili smo uštede posljednjih mjeseci 20% na troškovima javne rasvjete. To možda ovako ne izgleda puno. Ispočetka smo imali negodovanje naših sugrađana, no međutim sada su se i oni malo priviknuli.
Zato što sada naši sugrađani vide da to morat će raditi kod kuće. Ne samo što mi to u gradu radimo, nego to je jednostavno, smo na to prisiljeni. Nije da je to da praktički da mi želimo nešto naštetiti našim sugrađanima, niti da želimo ugroziti sigurnost prometa ili nešto daleko od toga, pazimo na to, ali ipak ona komocija koja je bila prije, morat ćemo malo svesti u realne okvire, ali ako se za nešto nema novaca, onda se jednostavno nema. U tijeku je još uvijek izgradnja multifunkcionalne, odnosno višenamjenske zgrade na vašem trgu. U kojoj ste sada fazi? Zgrada bi trebala biti gotova početkom sljedeće godine, u drugom mjesecu. To je isto jedan dosta veliki objekat, dosta velika investicija za grad kao što je Kutina. Znači, ona će koštati negdje preko 40 milijuna kuna sada s ovim dodatnim troškovima zbog poskupljenja materijala. Nositelj izgradnje, odnosno nositelj te investicije APN, što radimo stanove, znači ukupno 27 stanova, od toga će 15 stanova će se prodati po POS modelu, znači putem APN-a, a 12 stanova će biti namijenjeno za HRVI branitelje, znači to će biti na raspolaganju Ministarstvu branitelja prema Zakonu o braniteljima. Tu želim napomenuti da ti branitelji će kupiti te stanove po kriterijima koji propisuje Zakon o braniteljima, da ne bi neko mislio da će dobiti stanove. Tržišta, ono što smo mi formirali cijenu tih stanova je 1350 eura po kvadratnom metru, to je daleko niže od trenutne tržišne cijene za grad Kutinu koja možda iznosi od 1600 do 1900 eura. Ali kako to cijenu smo postigli na način da se grad Kutina odrekao onih troškova projektne dokumentacije, troškova zemljišta, troškove priključka na komunalnu infrastrukturu, da bi mogli postići ovu prihvatljivu cijenu za mlade koji će kupiti te stanove. U onom poslovnom dijelu zgrade predviđena je jedna multifunkcionalna dvorana koja će biti u vlasništvu grada Kutine i poslovni prostori koje grad Kutina misli prodat. Da si povratimo dio našeg novca koji grad Kutina će uložiti. Ima li veći interes za te prostore? Praktički kada smo pričali o projektu, kada smo tražili zainteresirane, onda je bilo slab interes, jer tamo je bila ono livada, jedno malo drvo raslo, pa nije baš niko puno vjerovao gradonačelniku, tako da nije bilo niti za stanove interes, a niti za poslovne prostore. E, sada, kada smo postigli ovu cijenu, sad stanove je ogroman interes, no međutim, jasno da je bio već jedan natječaj i da praktički oni ljudi koji su se prvi javili, oni imaju prednost po kriterijima koje propisuje APN, odnosno po POS modelu. A za poslovne prostore isto imamo interes, jer smo pored zgrade izgradili i most koji smo nema dugo otvorili, to je isto investicija od blizu 6 milijuna kuna, tako da smo taj dio grada Kutine povezali sa ovom zgradom i sa trgom doktora Franje Tuđmana, tako da je sada praktički cijeli taj trg dobio je puno više dobio na funkcionalnosti i puno je veći interes za poslovne prostore. Nama je želja da budući korisnici poslovnog prostora budu, kako da kažem, nešto od komercijalnog, kao neka trgovina mješovite robe ili tako nešto. Evo, u posljednjoj smo minuti ove emisije, moramo spomenuti elementarne nepogode koje su cijelo ovo ljeto, pa evo i posljednjih dana, harale Hrvatskom. Kakva je situacija u Kutini? Da, praktički, ako gledamo, imali smo pandemiju, pa evo, rat u Ukrajini, energetska kriza, i sada ovo što smo imali period suše, znači što je za naše ratare izuzetno teška situacija, stvarno je za pohvaliti Sisačko-moslavačku županiju da je donijela kriterij da je to elementarna nepogoda, tako da su se i naši sugrađani mogli javiti i prijaviti štetu od suše. Ono što smo imali, evo, imali smo tuču, što je led na pojedinim mjestima oko Kutine, što je nanijelo šteti našim vinogradarima, ali ipak u jednom manjem obimu. Moramo priznati da je to samo na manjim dijelovima, tako da nije bilo uvjeta za proglasiti elementarnu nepogodu. I ovo što su sada ove veliki obim kiše, znači praktički da ono što smo mi uvijek bili ugroženi od rijeke Ilove, ona nije dosegla još onu granicu da bi se prelila. Bila je blizu, bilo je proglašen prvi stupanj tako priprema za opasnost od poplave. No ipak se vidi da Hrvatske vode štite nas od poplave onda kada nema kiše prije, znači da su se stvorili bolji uvjeti da oko ovakve padaline koje nisu bile male,
da ne dođe do poplava. Iako smo imali one lokalne bujice na cestama i tako dalje i određene manje štete, ali to su sve sanirali naše Hrvatske vode i naši vatrogasci i tako dalje. Evo, hvala vam na razgovoru. Puno je još tu tema o kojima ćemo razgovarati u nekoj od sljedećih emisija. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Bilo ovo sve za danas. Vidimo se nekom drugom prilikom. Do tada, lijep pozdrav.